reći da gdje god bude ovakva situacija, nažalost ja o tome neću sudjelovati. Za organizaciju nisam mogao. A premijera i predsjednika Sabora razumiju. Znači odlaziti, dakle odlaziti. Da, da, da. Dakle, dok god uvjeti budu ovakvi, a ovo je netko od namjerno ovako napravio, da to sve ukraćamo i gledamo za pola sata, mm-hmm. Ja u tome sudjelovao. A o kome se uopće radi, evo mi od ovdje nismo uspravili. Budete mi kad to znao sve premijer, ministar unutarnjih poslova, sad smo razgovarali. A razgovarali ste, zovu se premijera. Apsolutno. I rekli ste pa nisam došao ovdje provokacije. A što vam je rekao Plenković? Slegnuo je ramen, razumijem te, imam razumijem. Ja u tome ne mogu sudjelovati, neću sudjelovati. Oznaci sa dom spremni, nije mjesto da nam. Sad je kasno, žao mi je kao čovjek, ali ovo je namjerno napravljeno. Pa shvatio sam to, kratko smo možda, koju minutu doslovno jednu porazgovarali nakon što smo svi ovdje došli praktički i predsjednik Sabora i predsjednik Republike i ja u roku od 60 sekundi. Njemu je očito neko javio da je neko od sudionika od obilježavanja imao majicu sa grbom HOS-a. To je njegova odluka. Vidjeli ste da je prije nekoliko dana kada smo bili u Jasenovcu kazao da je onu ploču koja je bila u Jasenovcu danas više nije tamo i to temeljem dogovora koji smo napravili kao vlada sa predstavnicima udruga koja je premještena iz Jasenovca, što smatram da je dobro. Ali smo uvijek poštovali žrtvu hrvatskih branitelja, a osobito onih branitelja čija su imena na toj ploči. I to je ta ključna razlika. Nikada od bilo koga od nas ovdje nećete čuti, niti biste u teoriji mogli čuti, da ploču na kojoj su imena poginulih hrvatskih branitelja za slobodu Hrvatske se može baciti. To je ta ključna razlika. Njegovo je pravo da ode, naša je obveza da ostanemo ovdje. Smetaju li vama ove majice? Da je ovo smišljena provokacija i da je očekivao da će se ovako nešto dogoditi i da je netko htio da se dogodi. Je li itko ministarstvo branitelja vladi znao da će netko od pripadnika Tigrova danas doći ovim majicama? Naravno da ne. Smetaju li vama majice sa tim natpisom? Što se mene tiče, svi oni koji su dali život za Hrvatsku imaju moje poštovanje, pa tako i pripadnici HOS-a. Ono što je predsjednik Tuđman učinio i što je učinila Hrvatska vojska, a to je da je objedinila sve hrvatske snage u službeni formalni sastav Hrvatske vojske, odnosno Hrvatske policije. Razlika koju radimo danas, na ovaj način, po meni na ovom mjestu, nije dobra. Dakle, ovo što je predsjednik napravio, zato što smo ovdje došli da bismo odali počast, vidite ovih tu 51 kocka koja je ovdje iza vas sada. Mi smo došli zbog tih ljudi, došli smo zbog hrvatske slobode. Nema mjesta provokacijama, a mi smo ovdje ne samo osobno, nego kao institucije države. I u tom kontekstu podajemo poštovanje. Predsjednik Tuđman se odredio oko pozdrava za dom spremni. Možete li nam reći vi, kako se vi određujete oko tog pozdrava? Mi smo se vrlo jasno odredili. Dakle, ja vas sve skupa podsjećam da je u mandatu moje vlade vijeće koje smo osnovali za suočavanje s prošlošću iznjedrilo dokument kojeg su radili ljudi i umjereni, možemo reći, centristički, desni i lijevi ideološki umjereni. Iznjedrili su dokument koji vrlo precizno identificira trenutka u kojima se neka obilježja koja su korištene u Domovinskom ratu mogu koristiti. A to su trenuci komemoracija i to su mjesta gdje su pripadnici tih snaga poginuli. To je ono što ja dijelim i što je u konačnici povijesna činjenica. Prema tome, raditi razliku između za dom spremni i ustaškog pokreta između 1941. i 1945. kojeg snažno osuđujem, što sam rekao vrlo jasno u Jasenovcu, što sam ponovio i u govoru koji je bio povodom velike obljetnice oslobađanja Auschwitza u francuskom paviljonu u siječnju ove godine, iza toga stojim i osobno, iza toga stojimo kao vlada, iza toga stojimo kao stranka. Ali prema hrvatskim braniteljima imamo poštovanje. Mislim da svi naši građani vide tu ključnu razliku. Hvala kolega. Žao mi je što se danas dogodila ova situacija gdje je predsjednik Republike napustio ovo mjesto. Mislim da to nije bilo u redu, da nije bilo primjereno.
Podsjetio bih da je svojom izjavom Jasenovcu otvorio ponovo te svjetonazorske ideološke prijepore i smatram, i tada sam kazao i sada ponavljam, da to nije dobro. Mi smo ovdje u prvom redu došli iskazati poštovanje prema ljudima koji su dali svoj život za Hrvatsku. Svoje političke stavove možemo iznositi na drugim mjestima. Ovdje smo dužni pokazati poštovanje njima. A razlike čuvajmo za neka druga mjesta. I nije korektno i nije fair prenositi sada od strane predsjednika Republike odgovornost na organizator. On je ničim izazvan u Jasenovcu na neprimjeren način govorio o hrvatskim braniteljima. Dakle, ne znam zašto ima potrebu ponovo otvarati te ideološke prijepore kakvi smo imali u prošlosti. Uspjeli smo stabilizirati situaciju i u Jasenovcu smo bili svi zajedno. Međutim, sada nam se ponovo događaju iste stvari koje su nam se događale ranije. Nije odgovornost nikako na vladi. Odgovornost apsolutno ovoga puta ide prema predsjedniku Republike i žao mi je da to moram reći, ali za mene je to činjenica.